Blagoslovi duše moja Gospoda, blagoslovenje si Gospodin, blagoslovi duše moja Gospoda, isja vnutrenjaja moja, imja svjatoje je Gospod. Braćo i sestre, danas je evo veliki praznik koji proslavljamo i koji nas hrabri da i ovaj post okončamo sa punom vjerom, bez i malo sumnje i straha da je Hristos vaskrsao. I danas se sjećamo predivnoga čuda Božijega i dijela Božijega, Boga, Gospoda Isusa Hrista, životodavca, koji je vaskrsao iz mrtvih četvorodnevnog Lazara, koji na današnji dan s njim stoji i zbog kojega dolaze rijeke ljudi da vide do tada neviđeno čudo, da mrtvac koji je već 4 dana ležao u grobu, koji je već počeo da truli, da pušta miris mrtvaca koje se raspada, da on vaskrsava iz mrtvih. I upravo ovaj neprijatni miris koji se širio od njegova tijela već svjedoči o tome da nije bila u pitanju nikakva klinička smrt, jer čovjek ako je kliničkoj smrti, njegove ipak životne funkcije onako hibernirano, pritajeno rade i on ne truli. A ovdje je definitivno bilo da je tijelo Lazarevo prestalo da živi i da su njegove životne funkcije biološke stale. Ali duša Lazareva, kao i duša svakoga prije i poslije svetitelja i do dana današnjega, nije umrla. Nije umrla jer je živ Gospod Bog koji je stvorio i koji je udahnuo u to tijelo Lazarevo koje je stvorio od zemljanoga praha i udahnuo u njega dah Božji, dah života i prizvao ga da bude vječno živ u zajednici s njime, tvoreći, kao što kaže danas apostol Pavle, svaku pravdu, svaku istinu, i da se zbog toga, ako smo slušali pažljivo ovo poslanicu apostola Pavla koja počinje, braćo, radujte se, i opet vam kažem, radujte se, Gospod je blizu. E, upravo zbog blizine Gospoda Boga, koji je životodavac i koji je učinio i to, a onda još veće djelo nastupa, da on sam uzima grijehe svijeta, grijehe svog čovječanstva i kao Bog vaskrsava i vaskrsava ono tijelo, kao Bogočovjek, znači i ono ljudsko tijelo koje uzeo, vaskrsava i daje svakom čovjeku sjeme života vječnoga. I to sjeme vječnoga života je upravo ovo koje će primiti danas oni koji su se krstili u ime Oca i Sina i Svetoga Duha u pravoslavnoj kanonskoj crkvi, koji su činili svaku pravdu Božiju, pa jedna od tih i držeći ovaj časni post, koji nije samo dijeta, nejedenje neke vrste hrane, nego prije svega koji je vježba duha, volje, misli, koji podrazumijeva prije svega oprostiti jedan drugome, jer zaista Gospod je kao osnovnu zapovijest za primanje takvog divnog dara i prinosa žrtve, kad on u starozavjetnom primjeru sabranja vjernog naroda je bilo upravo to uslov: ako imaš nešto na brata svojega, idi prvo, izmiri se sa bratom svojim, ostavi žrtvu tu, izmiri se sa bratom svojim, pa dođi onda i mirne savjesti prinesi žrtvu. Dakle, primit će danas oni koji su se upravo
spremili, naravno, držanjem i ovoga fizičkog posta, držeći, koristeći posnu hranu, ali svakako držeći se i onoga duhovnog djelanja, molitve, pokajanja svoga ličnoga, uzdržanja od onih radnji koje nisu propisane tokom ovoga posta. Ne što one nisu propisane, nego što bi čovjek vježbajući se upravo u onome što Adam nije uspio u poslušanju Bogu postigao i dostigao ono što je najvažnije, a to je jednu zrelost da može da učestvuje u tajni života vječnoga u ovoj svetoj liturgiji i svetom pričešću koje sad treba da, ako Bog da, primite. Pa dakle, vi koji ste se potrudili da prije svega kroz krštenje i svete tajne miropomazanja, pokajanja i ispovijesti, praštanja, trpljenja, da pristupe sada i prime ovo sveto pričešće i da se radujete i da se svi skupa radujemo, ako Bog dragi dade, uskoro i Vaskrslom Hristu i u vječnim život, tako radujući, dostignemo sve slaveći Oca i Sina i Svetoga Duha, Gospoda, Spasitelja i Životodavca našega. Amin.